Psi koji bježu od kuće su psi slobodno kalanturističkog duha. Prema podacima firme koja na tržištu nudi GPS uređaje za praćenje pasa, postoji 10 pasmina koje prednjače u avanturizmu. Koje su to pasmine? Prije ne okrenemo s listom, zamolio bih te da podijeliš ovaj video sa svojim prijateljima i prijateljicama na društvenim mrežama, pomoću tipkice podijeli ispod videa kako bi i oni vidjeli ove pustolovne psiće. Pogledajmo sada listu top 10 pasmina pasa koje najčešće bježe od kuće. Na 10. mjestu liste nalazi se američki buldog. Američki buldog je izuzetno poznati i popularni kućni ljubimac koji je prvi na ljestvici ovih slobodnih pasa koji vole pobjeći od kuće. Američki buldozi su tvrdoglavi, odani, prijateljski i društveni. Podaci firme navode kako ova pasmina pasa pobjegne od svog doma u prosjeku 0,9 puta mjesečno. Na 9. mjestu liste nalazi se njemačka doga. Njemačka doga je prijateljska pasmina, dobro se slaže sa svima i želi pažnju vlasnika. Ipak ponekad im dođe da žele slobodno vrijeme za istraživanje. Ovi psi su prijateljski nastrojeni, samouvjereni, elegantni, oprezni, nježni i odani. U prosjeku, njemačke doge pobjegnu nešto manje od 1,2 puta mjesečno od svoje kuće. Na 8. mjestu liste nalazi se Bernardinac. Bernardinac je jedna od pasmina pasa koja živi najkraće na svijetu, ali nikako nije i pasmina slabog avanturističkog duha. Ovi psi su prijateljski nastrojeni, veseli, oprezni i nježni. Ovo je miroljubiv psić, odlutao u prosjeku 1,2 puta mjesečno od svojih vlasnika. Na 7. mjestu liste nalazi se belgijski malinoa. Belgijski malinoa je agilni, izdržljivi i brzi pas koji voli brzo odlutati od svojeg vlasnika da ga se ne primijeti. Ovi psi su zaštitnički nastrojeni, samopouzdani, prijateljski, oprezni, marljivi i aktivni. Tako iako se radi o zaštitničkim psima koji štite svojeg vlasnika i stoku, oni u sebi također skrivaju i avanturistički duh. Koliko puta mjesečno odlutaju od vlasnika? Kao i kod sljedećih nekoliko pasmina, podaci navode da odlutaju od svojih vlasnika oko 1,2 puta mjesečno. Na 6. mjestu liste nalazi se američki pitbull terijer. Američki pitbull terijeri su izuzetno popularni psi koji se već sada sve rijeđe povezuju s agresivnošću i borbama pasa, a sve više po izuzetnoj ljubavi prema obitelji. Ovi psi su tvrdoglavi, susretljivi, pametni, simpatični, odvažni i odani. Uz sve ove karakteristike, oni također vole odlutati u prosjeku 1,2 puta mjesečno. Ako još nisi podijelio video s prijateljicama i prijateljima, znam da hoćeš jer najbolje tek slijedi, ali ako ti se video sviđa, pozvam te da se pretplatiš na kanal i postaneš novi ljubitelj životinja. Na 5. mjestu liste nalazi se plavotočkasti rakonski gonič. Plavotočkasti rakonski gonič je lovački pas s izuzetno snažnim lovačkim nagonom, tako da trebate posebno paziti jer pojede za svime što smatraju plijenom. Ovi psi su pametni, susretljivi, vokalni, aktivni i brzi. Ovi brzi lovački psi brzo odlutaju od svoje kuće i to u prosjeku 1,2 puta mjesečno. Na 4. mjestu liste nalazi se Cetahua Leopard pas. Cetahua Leopard pas je radni pas koji se koristio za čuvanje stada. Oni jednom riječju vole razmišljati svojom glavom. Cetahua Leopard psi su znatiželjni, energični, neovisni, pametni i nježni. Dakle, iako rade predano, oni su i neovisni i znatiželjni psi kojima se definitivno može pripisati i karakteristika avanturističkog duha. Odlutaju od kuće 1,2 puta mjesečno. Slijede top 3 pasmine pasa koje prednjače u bježanju od kuće. Koje su to pasmine? Na 3. mjestu liste pasmine pasa koje najčešće bježe od kuće nalazi se Pirinejski planinski pas. Veliki radni pas, Pirinejski planinski pas je neustrašivi, samouvjereni i pametni pas čuvar. Ipak, ponekad mu čuvanje dosadi i želi putovati. Pirinejski planinski psi su samouvjereni, neustrašivi, pametni, ljubazni, strpljivi, snažni i nježni. Osim odličnih tjelesnih predispozicija za čuvanje, vlasnici mogu računati da će pobjeći nešto više od 1,2 puta mjesečno. Na 2. mjestu liste pasmine pasa koji najčešće bježe od kuće nalazi se krvosljednik. Krvosljednik pas poznat je po svom osjetu mirisa kojega po svemu sudeći često odvodi od svojeg doma. Ovi psi su tvrdoglavi, simpatični, nježni i aktivni. Oni u prosjeku pobjegnu od kuće 1,5 puta mjesečno i ova činjenica svrstava ih na 2. mjesto ljestvice. Sada slijede psi koji najčešće bježe od kuće, spremni! Psi koji najčešće bježe od kuće su anatolski pastirski psi. Anatolski pastirski pas je, kao što i samo ime kaže, pastirski pas koji ima impresivne čuvarske karakteristike uz povećani dodatak samostalnosti.
Anatolski pastirski pas je samopouzdani, samostalni, pametni, ponosni, odvažni i mirni. Dakle, oni su samostalni i ponosni psi koji razmišljaju svojom glavom. Misu ih često odvode na putovanje, koliko puta mjesečno. U prosjeku, oni pobjegnu od kuće 2,13 puta mjesečno i uvjerljivo prednjače u odnosu na ostale pasmine pasa. Je li ova lista u potpunosti točna? Radi se o podacima firme koja na tržištu nudi GPS uređaje za praćenje pasa i oni su točni, ali postoje i druge pasmine koje bih htio navesti kao pasmine slobodnog avanturističkog duha. Koje? Pasmine sibirski husky i aljaški malamut su u svojim krajevima u prošlosti često prevaljivali duge puteve. Taj pustolovni duh zadržali su i danas i vole odudati čim uhvati priliku. Od ostalih pasmina izdvojio bih pasmine afganistanski hrt, njemački dugodlaki ptičar, mali vendenski baset grifon, mađarska vižua i šarplaninac. Dakle, lista nije konačna i najbolje je da pogledaš je li tvoj pas avanturističkog duha. Ako znaš da još neke pasmine koje nisam naveo imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najvećih, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!